ti odgovara. Sjedni uspravnih leđa i udobno se smjesni. Neka ti ruke budu pored tijela. Zatvori i otvori svoje šake nekoliko puta da zagriješ svoje tijelo. Sada polako raširi ruke u stranu i stegni ih koliko god možeš. Dlanovi neka budu okrenuti prema gore. Polagano podiži ruke prema gore do glave i stegni se još malo prema gore, ako to odgovara tvojem tijelu. Sada spusti polagano ruke dok su dlanovi okrenuti prema gore, da se vrate u početni položaj uz tijelo. Sada uz pokrete ruke usmjerimo pažnju na disanje. Raširi ruke u stranu, dlanovi su okrenuti prema gore, polako podiži ruke na udah prema gore do glave. Ako trebaš ponovo udahnuti, dok podižeš ruke prema gore, slobodno udahni koliko god puta trebaš. Kada su tvoje ruke gore visoko, istegni se još malo prema gore, ako to odgovara tvom tijelu. A onda na izdah počni ruke polagano spuštati. Dlanovi su okrenuti prema gore i uživaj u dugi koju stvaraš. Tvoja duga je izblijedila. Hajde, napravi još jednu. Udahni i polagano podiži ruke prema gore. A onda izdahni i gledaj kako nastaje još jedna duga dok spuštaš ruke prema dolje. Ponovi nekoliko puta. Za svoju sljedeću dugu ustani. Raširi ruke u stranu, okreni dlanove prema gore i podiži ruke na udah visoko gore. A onda na izdah tvoje se ruke spuštaju. Možeš pokušati još jednom. Oči mogu biti zatvorene ili otvorene kako ti odgovara. Uživaj u dugi koju si sam stvorio.